Poštovani gledatelji televizije Dalmacija, lijep vam pozdrav, dobar vam večer, počinje naš konsenzus. Večeras ću razgovarati sa bivšim splitskim gradonačelnikom, saborskim zastupnikom HDZ-a, predsjednikom Saborskog odbora za vanjsku politiku, gospodinom Androm Krstulovićem Oparom, o politici, o ponašanju u politici i inače o elementarnoj pristojnosti, korektnosti, projektima koje je ostavio i mnogo čemu još. Gospodine Krstulović Opara, dobro večer i dobro mi došli. Dobro večer vama, vašim gledateljicama i gledateljima. Lijepo je biti ovdje u studiju TV Dalmacija. Hvala vam na tome. Nadam se da je to kompliment cijeloj našoj televiziji. Naravno. Gospodine Krstulović Opara, najnovija vijest, ako se ne varam, je da ste podnijeli ostavku. Podnio sam ostavku na članstvo u komisiji za imena ulica i trgova i za spomenike gradskog vijeća grada Split. Što vas je nagnalo na to? Pa prelila je kap čašu danas. Na dan kad sam se sjetio pokojnog Vijeke Ivaniševića, našeg uglednog arhitekta koji je u zadnjim danima svoga života, na početku 2018. godine, na moj poziv pristao biti predsjednikom ocjenjivačkog suda za izbor najboljeg rješenja za uređenje Žnjana. Vi se sjećate da sam na samom početku svoga mandata zajedno sa vladom i tadašnjim potpredsjednikom vlade gospodinom Štromarom poduzeo uistinu teške i zahtjevne poteze oko čišćenja bespravne gradnje na Žnjanu, gdje smo pomeli sve one tamo bespravne graditelje koji su prljali more i da smo stvorili uvjete za jednu kvalitetnu anketu među splitskim građanima koji su se, više od 6600 se ljudi javilo i kazalo što želi na Žnjanu. Mi smo uzeli u obzir njihove očekivanja i temeljem toga smo napravili projektni zadatak u čemu je sudjelovao Vijeko Ivanišević i kasnije na moj poziv bio predsjednik tog ocjenjivačkog suda. Proveli smo taj natječaj i on je unatoč svojoj bolesti i između kemoterapija dolazio na žiriranje. Tada je od prvonagrađenog tražio da se papin križ koji je bio na samome oltaru tog Svetog Frane 4. listopada 1998. kad je više od pola milijuna Splićana, Dalmatinaca i Hrvata bilo na Žnjanskom platou na susretu sa svecem, sa Ivanom Pavlom II., križ koji je sad na neadekvatnom mjestu, da se on premjesti u središnju os na novo uređenom platou. To su projektanti tada i prihvatili. Međutim, taj se prijedlog u ovom novom uređenju kojega provodi nova gradska vlast iščezao. Ja sam to primijetio i podsjetio na pristojni način, bez dizanja velike buke, na tu želju Vijeke Ivaniševića, podupro to sa kvalitetnim podacima i kroz komisiju dao taj prijedlog da se ta jedna simbolična gesta poštovanja prema papi, kojemu i šetalište Ivana Pavla II. Kad je to bilo? Kad ste upozorili? Pa prije ljeta, čini mi se. Nije bilo u medijima? Ne, jer ja nisam htio raditi od toga nikakvu predizbornu priču. Ja sam ušao u komisiju biti kao čovjek koji će pomagati, stručnjak. Nisam htio nikakvu političku funkciju u toj komisiji. Nisam se htio isticati, niti sam imao potrebu to dijeliti s javnosti i zabijati golove političke poene dobijati zbog toga jer se ja nešto pametno predložio. Nisam predložio, ja sam samo podsjetio na jedan prijedlog, jednu obvezu koju imamo prema tom čovjeku. Na sjednici koja je bila nedavno, koja se vrlo rijetko događa, komisija se sastaje kada to zatreba gradonačelniku i onda predsjednik te komisije koji je suprotno dobroj praksi dosadašnjoj, u svim dosadašnjim mandatima, predsjednici su te komisije bili i predsjednici gradskih vijeća. Oprostite, prekinuću vas, kako to misli kad to zatreba gradonačelniku? Pa prije sjednica gradskih vijeća on kaže ovom svom čovjeku koji mu vodi komisiju da mu stavi te točke. Nema planiranja? Ne. Dobro. A kako ćete objasniti ako se mi po godinu dana ne sastanemo? Ili po 7-8 mjeseci nema mogućnosti sastanka, onda dobijemo dnevni red sa 20 točaka koje onemogućuje kvalitetnu raspravu ili pripremu. Dakle, jedno odrađivanje, odglasavanje, sve smo to trpili mi vanjski članovi. Odbijen je taj prijedlog, ali je prihvaćena ploča Sašku Gešovskom. Odbijeni su i neki drugi moji prijedlozi.
Je li to isključivo zbog stranačke pripadnosti? Ma ne vjerujem, ne, jer ja nikada nisam niti radio u toj komisiji kao stranačka osoba, nego kao osoba sa nekakvim znanjem, nekim backgroundom, sa dragovoljnošću, pa samo i vaše pitanje je ukazalo na to da nisam htio postizati nekakve političke poene. Nije stranka to predložila, predložio je Andro koji nešto zna. Koji... A možda je problem u vašoj osobnosti? Ma ne znam. Moguće. Problem u tome što imamo ljude na vlasti koji pred strogo, kruto i neelastično promatraju društveni, ne kažem politički, nego društveni život. Ili kao što je njihov moto, ili HDZ, ili Hrvatska, mi ili vi, podjele, stalni sukobi, agresija, bez mogućnosti slušanja nekog drugog. Dakle, odbijen je jedan prirodni, normalni prijedlog. Ja sam rekao, dosta mi je. Dajem danas ostavku, izvolite, radite bez mene što god hoćete, izglasajte bilo kojem agresorskom vojniku ploču na bilo koje zgradi, ali bez mene. Je li izazvalo kakve reakcije? Ne znam. To sam učinio. Još je friško. Jutros, ma ne zanima me reakcije. Ja sam miran sa svojom savješću. Ja sam trpio svoje ovo vrijeme. Neću prepričavati što smo sve doživljavali, ali neuvažavanje prijedloga ljudi koji žele pridonijeti svome gradu i ne žele politizirati sa tim prijedlozima. Gospodine, su odbijeni. I onda vidiš da si suvišan, evo izvolite, neću vam smetati. Gospodine Grtulović Opara, što je sa vašim projektom Master planom? Master plan su srušili Puljak, Kerum i SDP-ovci. Zašto? Pa zbog toga jer je to bila izvrsna stvar. Danas se svi pozivaju na njega i malo po malo ga uzimaju kao kvalitetan, ali ga ne nazivaju master planom jer to podsjeća na posao kojeg sam ja prvi put sustavno napravio. Koliko je novca utrošeno u to? Vrlo malo jer nama je to financirala Europska banka za obnovu i razvoj. Moram podsjetiti da je moj prethodnik, gospodin Baldazar, potpisao ugovor sa tadašnjim ministrom prometa i veza, sadašnjim predsjednikom SDP-a. Hajdašom Dočićem, o financiranju tog projekta. Međutim, i on je imao problema sa Kerumom i sa družinom i ljudima unutar njegove stranke i to je stavio u škafetin. Ja sam to iz škafetine izvukao, pozvao ljude iz IBRD-a, iz Europske banke za obnovu i razvoj i rekao sam, slušajte, jedini mogući način je da mi razvijemo prometno zagušeni Split u suradnji svih čimbenika i hrvatskih autocesta, hrvatskih cesta, hrvatskih željeznica, lučke uprave, grada, županije i svih onih koji su zainteresirani. Ja sam to po prvi put uspio napraviti. Svi oni su supotpisnici tog master plana. Naravno, na gradskom vijeću to nije prošlo. Zašto? Jer... Zašto ste rekli, naravno, na gradskom vijeću to nije prošlo. Zbog toga jer sve kvalitetne odluke koje sam ja pokušao progurati, moj takozvani koalicijski partner Kerum nije puštao, a ovi su uživali u tom rušenju mojih projekata. Vaš projekt je Ižnjan. U vašem mandatu. Ajmo ovako. Nije to moj projekat, to je projekat građana Splita. Ali u vašem mandatu ste počeli. Jesu, u mojem mandatu je, ali... Problem u tome što, recimo, sadašnji gradonačelnik je otezao 3 godine s time. On je, evo, na današnji dan je pred 3 godine vlada dala gradu koncesiju. Oni su počeli radove tek pre nekoliko mjeseci kako bi sa njima završili u predizborno vrijeme. Zbog toga su otezanja, su sad morali ubrzati radove, što će svih nas koštati 15 milijuna eura više. Jer se, nažalost, politika kod nas bavi mandatno. Podsjetit ću vas, ja kad sam predstavio svu kandidaturu 2016. godine, ona je se zvala Split 2025. Jer sam znao da se u jednom mandatu ne može napraviti onaj posao kojega sam tada predvidio. I istina, ono što sam ja predvidio 2016. sad se realizira 2025. Problem je sljedeći, što će sljedeći gradonačelnik naći prazne škafetine. Jer ova ekipa mu ništa nije pripremila. Ova ekipa sada odrađuje... Mislite da radi na projektima HDZ-a? On radi na projektima HDZ-a. Prethodnika. Kao što sam ja nastavio projekat gospodina Baldazara, ostalo na početku mandata ja sam krenuo sanaciju Karepovca, kojeg je počeo Kuret, prekinuo Kerum jer je imao svoje ideje, on je htio raditi zajedno sa pokojnim Jakšom Miličićem premještanje tog smeća negdje druge, raditi palionice i onda se cijeli taj proces ponovno vratio gospodin Baldazar koji je odradio ogromni posao oko otkupa, oko izradbe samog projekta. Na kraju je raspisao natječaj koji mu je propao i onda smo ga mi modificirali i naš natječaj je prošao i ja sam na početku mandata krenuo sa sanacijom Karepovca. Ko danas završava sanaciju? Puljak. U konačnici
Ja nikad neću reći to je moj projekat, ja sam uvrijeđen. Ne, to su projekti grada Splita koji traju više od jednog mandatnog razdoblja. Evo jedno pitanje građanima koji nas sada gledaju. U čijem mandatu je napravljena Marmontova ulica? Nebitno. Pretpostavljam da uopće ne znaju. Nebitno. Jel se sjećaju ko je napravio središnji dio rive, uredio rivu, ovu središnju koja je? Nebitno. To je splitski projekat. Tako će biti i s ovim projektima. Nije uopće bitno je li to napravio Andro ili ovaj. Bitno da se radi. Ali o ekipi koja je na vlasti i oni koji mandatno promatraju, oni žele sve sebi digniti, sebi spomenik. I zato Split zaostaje. Split je zaostao. I teško će se izvući ukoliko ne počnemo promatrati velikodušno prema naprijed. Je li problem u tome što nijedan gradonačelnik nije dobio dva mandata? Ne. Kad već tako govorim. Ja nisam imao nikakav problem na otvorenje škole Žnjan, Pazdigrad, koju je započeo Kuret, nastavio Kerum, skoro dovršio Baldazar i mi smo završili jednu zadnju pineladu, pozvati sve te gradonačelnike tamo dođu i odati im priznanje. Je li problem onda u našem mentalitetu? U našem mentalitetu. Zašto Split zaostaje za svim drugim jer imamo gradovima? Krivi mentalitet kojeg sam ja pokušao promijeniti. Skupio oko sebe veliki broj ljudi koji su razumjeli to. I ja sam rekao, gledajte, ako ćemo mi raditi sada nešto da bismo dobili sljedeći mandat, onda bolje da ne radi. Idemo pripremiti projekte koji će se realizirati do 2025. Kao što je se izvao moj program. I oni se realiziraju. Ja sam ponosan na to što se oni dovršavaju. A što vas najviše ljuti? Ne ljuti me ništa. Ja sam miran, hodam ponosno gradom, zadovoljno. Bez često kartoca, objavljujete na društvenim mrežama. Pa ne objavljujem previše. Ali ljudi vas tako, prate na društvenim mrežama. Kad mi padne nešto zgodno. Ne, vas previše u medijima, ali vas ima na društvenim mrežama. U medijima nema. Ovo je moj prvi izlazak vani nakon odlaska sa mjesta gradonačelnika. Nisam htio davati intervju jer je došlo vrijeme nekima drugima. Aktualno je pitanje Kauflanda. Dobro. Ove dane je SDP stao, ja bih rekla, čvrsto uz vas. Ma ne, nisu stali oni uz mene. Uz oni su stali odnosno uz sporazum uz koji ste vi potpisali. Oni su stali uz istinu. Sa trgovačkim centrom. Tako je. Kako se odgledate na taj Kaufland? Na šaku u oku? Kao šaka u oku. Kao šaka u oku i podvala ekipe koja sad krivnju hoće prebaciti na prethodnika. Nije točno. Da sam htio prihvatiti, bio bih to prihvatio. Kao što nisam prihvatio ni izgradnju hotelskog centra Tomiju na Bačvicama, kao što nisam htio prihvatiti Small Mall, a ova ekipa prihvatila. Pitajte ih zašto su prihvatili. A što vi mislite zašto su prihvatili? Pitajte ih. Ja nisam. A dobro, ovi sad napadi građana, jesu li se kasno osvijestili oko Kauflanda? Sad su se digli da ne treba dati uporabnu dozvolu. Znate o čemu govorim? Znam. Građani na Trsteniku imaju svoju izabranu kotarsku vlast koju su vjerovali. Neka ih pitaju zašto se to dogodilo. Imate sigurno svoje mišljenje o tome? Imam svoje mišljenje. Naši građani su politički slabo pismeni. Ne znaju procedure. Zašto su slabo pismeni? Jesu u drugim gradovima pismeni? Jesu. Jesu zbog toga jer, i sad ulazim u ono drugo pitanje koje mene najviše tišti, a to je poštivanje argumenata. Meritokracija ili klikokacija ili mediokracija. Ako imate meritokraciju ljude koje će se rukovoditi znanjem, argumentima, iskustvom i rezultatima, a s druge strane mediokraciju koja se goni klikovima i popularnosti, onda klizimo u populizme. Mi smo, nažalost, na ovoj strani u kojemu je glavna stvar objava drugog čovjeka grada koji je zadužen za Face. Je li to politika? To je, nažalost, današnja politika. Ja se to politici nikad nisam htio. Ja sam možda političar starog kova. Ja želim svojim rezultatima i radom i predanošću doći do onoga što mislim da je najbolje. I pokušavam to profiltrirati kroz razgovore i kroz osluškivanje ljudi. Mislim da sam u tome uspio. Ja se ne bih složila s vama političar starog kova. Što bi to bio političar starog kova i političar novog kova, ajmo političar reći tako, ili kova modernog? Ja mislim da postoje pošteni i nepošteni političari. Ali postoje političari starog kova koji vjeruju onda smo mi svi old school. Pa moguće da. I u novinarstvu.
Pa to ne znam, novinarstvo je različito. Ono je, nažalost, danas dihotomno. Ono se prilično razdvojilo na lovce prema senzacijama i na ljude koji ulazi u meritum. Evo jedna digresija. Na kraju mandata prethodnog u Saboru donesen je zakon o prihvatu ugovora sa Talijanskom republikom oko epikontinentalnog pojasa i proglašenju gospodarskog pojasa na Jadranu. Ja sam u ime kluba većine govorio in favorem tom zakonu. Pazite, govorimo od jedan dana prije raspisivanja izbora kada su svi zaokupljeni politiziranjem i žele stvoriti nekakav dojam o svojoj važnosti, ne bi li se svidjeli glasačima. Ja sam u svojoj raspravi koja je prenesena samo jednome mediju izazvao za mene možda najdraže argumente gdje su mi se ljudi poput Davorina Rudolfa, ljudi iz akademije, iz pravnih znanosti javili i čestitali na kvalitetnoj raspravi. Ta rasprava je, što zahvaljujući mom pristupu, ali pristupu i neki drugi kolege iz SDP-a, rezultirala time da su svi klubovi jednoglasno donijeli tu odluku. Nigdje to u medijima nije bilo zabilježeno, osim u jednom mediju, jer to nije vijest. Nešto kvalitetno, krucijalno važno, koje u konačnici širi hrvatski nacionalni suverenitet za dodatnih 32.000 kvadratnih kilometara. Hrvatska je 56.495.000 kvadratnih kilometara na ozemlju. 31.000 kvadratnih kilometara je unutarnjih i teritorijalnih voda, mora. I sad širenje do sredine Jadrana, naš suverenitet se širi za dodatnih 22.000 kvadratnih kilometara. Dakle, površina mora kojim Hrvatska upravlja je identična širini hrvatskoga kopna. Kome je to došlo do mozga? Hrvatski sabor donosi odluku o širenju našeg suvereniteta, o suverenitetu naše mornarice koju ministar Anušić širi izgradnjom novih ophodnih obalnih brodova koji je porinut nedavno drugi, otključao je problem koji još iz prethodne vlade stoji oko nemogućnosti izgradnje tih broda u Splitskom škveru. Dobili smo drugi brod, uskoro će krenuti treći i četvrti. Idemo u nabavku, ja se nadam, jedne, odnosno dvije korvete, što će ojačati suverenitet, ali i sigurnost na hrvatskom Jadranu i ojačati hrvatsku ratnu mornaricu. Nigdje niti riječi. Ali ste stavili. Mediji su stavili Bulja koji je blebetao gluparije ili predsjednika Milanovića koji je rušio ustav. To je vijest. I sad me pitate zbog čega građani su politički nepismeni. Pa slušaju političare koji im povlađuju. Jeste im vi kad povlađivali? Trudio sam se to ne učiniti. Ako sam to nekada i napravio, sam se sramio. Gospodine Krstulović Opara, zašto ste uopće u politici? Imali ste jedno fantastično mjesto na izmišljenoj lokaciji. Ovako, gospođa Maja, ja sam kao mladi čovjek na trećoj godini studija postao saborski zastupnik. U doba komunizma. Bio sam saborski zastupnik u Vijeću udruženog grada Socijalističke republike Hrvatske, koja je na svojoj drugoj sjednici skinula prefiks socijalistički, skinula zvijezdu, donijeli smo ustav, odlučivali o ratu, miru, odlučivali o suverenosti Republike Hrvatske. Zašto? Kao mladi domoljub sam ušao u to. Jeste kad požalili? Nikada. Ja sam neizmjerno ponosan na to što moja djeca imaju oca ustavotvoritelja i čovjeka koji je dizao ruke za neovisnost države u kojoj oni danas spokojno, mirno i dobro žive. Ja sam neizmjerno ponosan na to. Nakon toga sam prešao u Ministarstvo vanjskih poslova. Bio sam tamo 10 godina. Učio diplomaciju i radio na toj drugoj hrvatskoj bojišnici. Prva bojišnica je bila ona krvava, ratna, gdje su naši branitelji bili u rovovima i branili Republiku Hrvatsku. Druga bojišnica je bila ova diplomatska, gdje smo se borili za svaki redak u Vijeću sigurnosti. Sjetite se UNPROFOR-a, UNTAES-a, UNKRO-a, svih tih odluka koje su zapravo dovele do toga da je predsjednik Tuđman sa Jacques Pont-Kleinom, tadašnjim predstavnik Ujedinjenih naroda u istočnoj Slavoniji i u hrvatskom Podunavlju, došao do toga da smo bez ispaljenog metka reintegrirali hrvatsko Podunavlje. To je jedina UN-ova uspješna mirovna operacija, zahvaljujući mudrosti Franje Tuđmana i hrabrosti naših branitelja. Ali i to drugoj bojišnici, diplomatskoj bojišnici. Neizmjerno sam ponosan što sam bio u tome dijelu.
pozvala me predsjednica Republike Kolinda Grabar-Kitarović 2015. Tada sam bio već u drugom mandatu ravnatelj muzeja Ivana Meštrovića, gdje sam uživao u tom poslu, to je moj posao. Prethodno sam doveo Meštrovića u Pariz u muzej Rodin, gdje je predsjednik Josipović otvorio izložbu i sezonu, hrvatsku sezonu u Francuskoj sa mojom izložbom. Bili smo u Štokholmu, u Berlinu, sada mladi ljudi koje sam doveo u te muzeje rade spektakularne izložbe širom svijeta i odradili smo svoj posao kako treba. Predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović me zvala za svoga savjetnika u prvim danima njezinog mandata, da bi me Plenković, koji je došao iz Brisla, pozvao da mu budem zastupnik i bio sam tada izabran na listi. Zakotrljala se stvar. Ljudi su rekli, Andro, ti si budući splitski gradonačelnik. Vidno je da vam nije žao. Nije mi žao. Sad ćemo, gospodine Krstulović, napraviti kratku pauzu. Može?